Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. Novi tjedan i ipak malo bolje brojke, barem za sada. U posljednja 24 sata naime imamo 136 novih slučajeva zaraze koronavirusom, no nažalost i dvije smrti u tom vremenskom periodu. U ovom trenutku aktivnih slučajeva imamo 2213, od čega su 163 pacijenta na bolničkom liječenju, a njih 12 na respiratoru. Članovi stožera pojasnili su i zašto tolike gužve u Zagrebu na testiranjima. U protekla 24 sata zabilježena su 136 nova slučaja osoba pozitivnih na koronavirus, pa je broj trenutno oboljelih aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas 2213. Broj pozitivnih osoba od 25. veljače 2020. kada je zabilježen prvi slučaj, do danas je ukupno 8312, od čega imamo muškaraca 51,4%, a žena 48,6%. Od početka epidemije testirano je ukupno 151.582 uzorka, a u posljednja 24 sata 1.722. Na bolničkom liječenju nalazi se 163 osoba, od kojih 12 bolesnika na respiratoru. Taj broj je od jučer nepromijenjen, a od jučer je ukupno hospitalizirano 16 novih bolesnika. Do danas se oporavilo 5926 osoba. Nažalost, u protekla 24 sata imamo dvije preminule osobe. Jednu u Osijeku i Splitu, obe su muške osobe, 37. i 40. godište, sa opsežnim pridruženim bolestima. Znači, to nam daje ukupan broj od 173 preminulih. U samoizolaciji se trenutno nalazi 7519 osoba, a od zdravstvenih djelatnika imamo 119 aktivnih slučajeva i 515 osoba u samoizolaciji. Danas smo, kao što ste vidjeli i čuli, imali razgovor sa Gradskim zavodom za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, Hrvatskim zavodom i klinikom. Klinika u većini slučajeva nije bila mjesto gdje su se turisti testirali. Dakle, ono što mi isporučujemo više manje to su bolnice i ljudi sa nekakvim simptomima i to taj ritam se drži od oko 24 sata. Međutim, zbog iznenadno velikog broja turista koji su uglavnom pritisak napravili na Gradski zavod i Hrvatski zavod za javno zdravstvo, došlo je do povećanog broja testova koji, evo, koliko smo čuli jutro, se nisu uspjeli isporučiti tako brzo i pokušat ćemo sad to zajedničkim snagama sve riješiti, kao i u buduće ono što nam predstoji u jesen i u zim. U metropoli je zabilježeno 38 novih slučajeva koronavirusa. S obzirom na velike gužve za testiranje koje vladaju posljednjih dana, postignut je dogovor s Klinikom za infektivne bolesti te Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo da preuzmu dio uzoraka s Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar. U protekla 24 sata u metropoli je obavljeno 636 testiranja, a 38 osoba pozitivno je na koronavirus. 6 je novo oboljelih negativne epidemiološke anamneze, 14 su prijašnji kontakti sa prijašnjim pozitivnim, 7 novo oboljelih osoba je moguća izloženost prilikom izlazaka na godišnjem odmoru, 2 novo oboljele osobe su epidemiološka analiza u tijeku i 9 novo oboljelih je uvoz iz Bosne i Hercegovine. Virus je ušao na odjel mikrobiologije Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar. 3 osobe su pozitivne, a cijela smjena je u samoizolaciji. Zbog toga će se zapošljavati novi djelatnici. Nama zakon dozvoljava zapošljavanje na određeno vrijeme do 60 dana bez natječaja. Tako da ćemo danas, već je, mislim dok sam ja ovdje, upućen zahtjev burzi rada, odnosno Zavodu za zapošljavanje, da nam se određen broj, a to sam rekao da odrede sama struka, dakle voditeljica službe za mikrobiologiju, koliko nam treba zdravstvenih laborantskih tehničara, laborantskih inženjera, toliko ćemo zaposliti, a s druge strane, nažalost, još jednom velim, nema mikrobiologa, uopće nema, ni molekularnih biologa nema na tržištu rada.
Na zavodu se posljednjih nekoliko dana bilježi povećan broj testiranja, te se nalazi zato duže čekaju. No naručeni aparat kakav posjeduje Klinika za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević, koji dnevno može obraditi do 1400 uzoraka. Uz to, s tom klinikom i Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo postignut je dogovor o preuzimanju dijela uzoraka kako bi se ponovno mogao dostići zlatni standard. Nalazi gotovi u 24 sata. U 24 sata nalaze i digli smo na 48 pa 72 sata, jednostavno fizički ne možete to odraditi. Međutim, uzet će nam od danas 400 uzoraka, će nam uzimati Klinika za zarazne bolesti, 300 Hrvatski zavod za javno zdravstvo koji će obaviti testiranja, tako da ćemo danas završiti subotu, sutra nedjelju i onda ćemo uhvatiti opet onaj ritam od 24 sata za izdavanje nalaza. Osim o koronavirusu, na konferenciji je bilo pitanja i o ljudima koji su zbog štete u potresu još uvijek smješteni u studentskom domu Cvjetno naselje. Kao njihova moguća nova adresa spominje se Hostel Arena. Ovaj objekt je na dobroj lokaciji. Ovaj objekt također ima i blagovaonicu i restoran kapaciteta do 100 osoba i Hostel Arena može pružiti i sva tri obroka našim sugrađanima ukoliko se za to odluči. Ovaj hostel ima i dvije dvorane kapaciteta 50 osoba, pa ukoliko bi bilo potrebno neke oblike nastave za djecu organizirati, također je moguće. A više detalja bit će moguće saznati ako se sklopi ugovor i postigne dogovor s resornim ministarstvom. Iako je broj zaraženih koronavirusom u svijetu premašio 23 milijuna, uz oko 800 tisuća onih koji su podlegli podmuklom virusu, kardiovaskularne bolesti i dalje su ubojica broj 1 među bolestima. Kako prepoznati probleme kardiovaskularnog sustava, kako spriječiti potencijalne opasnosti, kako sve to funkcionira u doba korone, reći će nam naša gošća, doktorica Jozica Šikić, pročelnica Zavoda za bolesti srca i krvnih žila u bolnici Sveti Duh. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i svim našim gledateljicama i gledateljima. Evo, nažalost, još uvijek kardiovaskularne bolesti su, ajmo reći, krivac broj 1 za mortalitet u svijetu. Ispred tumora, karcinoma i na trećem mjestu, koliko ja znam, po najnovim podacima se nalazi korona. Dakle, kardiovaskularne bolesti su još uvijek jako uvriježene. Iako ih se moramo čuvati i zapravo ne smijemo zaboraviti u ovo vrijeme korone da postoji srce, da postoje krvne žile koji znaju oboliti, koji mogu dovesti i do invaliditeta, ali i do mortaliteta, odnosno smrti. A upravo se to dogodilo. Na neki način svi smo zaboravili na sve druge probleme koji su oko nas upravo zbog koronavirusa. Pa nekako se to dogodilo i zapravo i s jedne strane razumljivo da u vrijeme kad se pojavila korona i kad smo gledali one nepregledne kolone koje su odlazile iz Bergama, da su se ljudi jako preplašili. U to vrijeme se dogodio i naš isto tako lockdown, tako zaključani smo bili. Ljudi su se jako bojali doći doktoru i trpili su doma. Nažalost, u to vrijeme je u Hrvatskoj, odnosno Zagrebu, bio i potres, što je bila još jedna otegotna okolnost. I u jednom trenutku naša bolnica, Klinička bolnica Sveti Duh, je bila zapravo jedina, odnosno jedina kardiologija koja je funkcionirala u gradu Zagrebu, u Zagrebačkoj županiji. Pokrivala je za akutni infarkt miokarda i Sisak i Karlovac i Petrinju i Koprivnicu i Čakovec u županiju Zagrebačku. I mogu reći da u to vrijeme neobičajeno malo bolesnika sa infarktom srca je dolazilo u bolnicu. Zapravo nije ih bilo manje, to smo vidjeli poslije, nego su se doma čuvali, plašili su se više korone nego infarkta. Kako prepoznati prve neke znakove kardiovaskularnih problema? Postoje tri vrste glavne kardiovaskularnih problema. Znači, jedna je akutni infarkt miokarda, odnosno akutni koronarni sindrom. Pacijent uglavnom imaju nekakve simptome prije kad hodaju uzbrdo ili kad brzo hodaju, onda imaju stezanje, pritisak u prsima, zapušu se. A takva bol može nastati iznenada u obliku pritiska u prsima. Imaju osjećaj kao da im neko sjedi na prsima, kao da imaju kamen na srcu i to traje jedno 20 minuta ili duže. To je tipično i širi se u lijevu ruku, ali može biti atipično, tako da kao da imaju bol u čeljusti ili kao da ih boli želudac. U tom slučaju, ako
takav simptom se javi, bolje je doći u bolnicu, nemojte se bojati korone, napravimo dobar checking prije, dobru pretrijažu, izmjerimo temperaturu, uzmemo anamnezu, bolje je doći u bolnicu nego biti doma. Druga vrsta simptoma je kad se pacijenti počnu gušiti, pa ne mogu ležati na ravnom, pa zapravo stavljaju nekoliko jastuka, pa i mnoge otiču, to su zatenje srca, to je jedna druga skupina kardiovaskularne bolesti. I treće, kad imaju poremećaj ritma, obično kaže da im srce preskače onako ko da radi na prazno ili da im onako škaklja. To je treća vrsta kardiovaskularnih poremećaja. Kako možemo spriječiti razvoj bolesti? Kako kažu, ostanemo odgovorni. Budemo odgovorni ne samo prema koroni, budemo odgovorni prema našem srcu. Tako je. Znači, najbitnije je dobra, kvalitetna fizička aktivnost, što znači hodanje, najbolje brzo hodanje. Najbolje, naravno, kad nije visoka temperatura vani, nego kad je zahladica ili rano ujutro ili predvečer. I naravno, vodite račun o tome što jedemo. Nikako masno, bazirati se na povrću, bazirati se na ribi, nešto malo mesa, nešto malo orašastih plodova, ali one tjestenine, kolače, špek, to bi trebalo ipak malo rezervirano, kad i kad. Zapravo svatko treba napraviti svoje novo normalno. Ne, to je normalno. To je normalno, ali kad već spominjem novo normalno, mi živimo trenutno u novom normalnom stanju. Po vašem mišljenju i iskustvu, kakva je trenutna situacija? Kako funkcionira vaš svijet u odnosu na novo normalno? Pa mi smo se već polako prilagodili. Znači, naučili smo sad, odnosno učimo još uvijek, ali smo se nekako srodili s tom životom sa koronom. Tako da pacijenti prije dolaska u bolnicu su jako dobro istriažirani, izmjerena im je temperatura kod dolaska u bolnicu isto tako. A isto tako pacijenti koji dolaze kod nas na koronarografiju prije toga imaju test. Znači, svi naprave COVID test, tako da su COVID free, isto kao i svi liječnici, isto kao i sve zdravstveno osoblje. Tako zapravo, ponavljam još jedan put, nemojte se bojati ako imate simptome koronarne bolesti, ono što sam nabrojila malo prije što spada u te simptome, radije dođite u bolnicu nego doma trpite, da se ne dogodi ono što se dogodilo za vrijeme lockdowna. Da su ljudi doma trpili i onda su poslije došli kad im se baš nije moglo pomoći, ko da su došli isti tren. Ne kaže se bez razloga bolje spriječiti nego liječiti. To bi bilo najbolje. Ali ako već treba liječiti, onda bolje liječiti na vrijeme nego... Znate, uvijek je lakše oprati lonac koji je nije zagorio nego koji je debelo zagorio. Kad spominjemo već koronavirus, veliki je upitnik zapravo među ljudima, što uzrokuje, na što napada. Postoji li neka šansa možda da upravo koronavirus može uzrokovati neke kardiovaskularne probleme? Koronavirus je jedna nepoznanica o kojoj mi stalno danas sve više učimo i ono što ću ja sad reći ne mora zapravo nužno značiti da je sve točno i da se to neće promijeniti za par dana ili par tjedana ili mjeseci. Međutim, ono što mi sad znamo o koronavirusu, to je da može utjecati na srce. Kako? Može uzrokovati upalu srca. Da li direktno, što se pokazalo u nekim studijama, najviše naravno znamo iz Italije, Španjolske i Kine, znači pokazalo se da može biti kardiotropan, mi to zovemo. To znači da direktno utječe na srčani mišić i uzrokuje upalu srčanog mišića, ali može indirektno u sklopu jedne opće upala, ajmo je tako nazvati. Znači, kad izaziva upalu pluća, onda može izazvati i usput, ajmo reći, upalu srca. Onda može izazvati poremećaj srčanog ritma, može i to direktno i indirektno opet. Isto tako može uzrokovati zatenje srca, opet direktno i indirektno afekcijom srčanog mišića, ali isto tako u sklopu jedne opće upale. I, nažalost, može uzrokovati i akutni koronarni sindrom, odnosno infarkt. I to na taj način opet indirektno je da u sklopu upala izaziva dehidraciju, pa je krv zgrušanija, odnosno ima manje tekućine, gušća je. Ili može direktno tako da ošteti endotel krvne žile, to je onaj sloj unutarnji krvne žile koji onda puca i tu se stvori tromb i tu se zatvori krvne žile, napravi infarkt. Znači, nažalost, na sve načine i direktno i indirektno po današnjim saznanjima može utjecati na srce. I za sam kraj, kako je stanje kod vas u vašem zavodu? Sad mi se čini da je stanje stabilno, da smo se naučili s tim novim normalnim, kako se zove. Odgovorni smo, odgovorni su i naši pacijenti, ali još jedan put pozivam da se ne boje doći. Zaista, evo imamo, sasvim smo spremni za sve liječenje kardiovaskularnih bolesti, uključujući i slučaj da ima pacijent COVID. Imamo odličan aparat za kardiovaskularnu angiografiju, jedan od najboljih u regiji.
i mislim da boljih aparata zapravo nema u svijetu. Tako da je bolje doći na vrijeme da se spriječi neka šteta i da se može zapravo još pomoći da čovjek normalno kasnije živi, nego da se doma trpi, a onda kad nama dođu, onda zapravo mi vadimo iz problema onoliko koliko možemo, a ne možemo onoliko koliko bismo htjeli. Hvala vam puno na razgovoru, gospođo Žigić. Nadam se da se i našim gledateljima svidjelo što ste rekli, da je bilo poučno i da su u svemu onome pronašli nešto što ih zanima i što ga nešto mogu naučiti. Svakako hvala još jednom i hvala na gostovanju. Hvala vama. Nakon turbulentne prethodne školske godine, vrijeme je da se okrenemo novoj, onoj koja bi trebala krenuti 7. rujna. No sve više pitanja kako će ona izgledati, hoće li se nastava slušati s maskama na licu, hoće li se moći poštivati distanca, idemo li na online varijantu nastave. Odgovore na ta pitanja dao je ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. U školske klupe, ali po nešto drugačijim pravilima. Nastava više neće biti ono što je nekada bila. Osnovne pak postavke u suzbijanju ove bolesti nisu ovdje ništa drugo nego što su inače u populaciji, a to je da treba održavati fizički razmak, da treba smanjiti fizički kontakt između jedne odgojno-obrazovne grupe sa drugim odgojno-obrazovnim grupama, pojačati higijenu, i to i prostora i osobnu higijenu i treba redovito provjetravati. Okviri zadani ovim mjerama za sve razrede su jednaki, no oni nešto stariji učenici morat će održavati fizički razmak od svega 2 metra, što postavlja pitanje hoće li već postojeći kapacitet primiti toliki broj učenika pod ovim mjerama. Dijelimo razrede ako su oni te veličine na pola, da bismo dobili i osigurali onaj dio potrebnog prostora između učenika koji dozvoljava onda u tom slučaju da učenici sjede u tim razredima bez maski. Ako je taj prostor nešto manji, onda jedino sa maskama, ali u tom slučaju i učitelj i učenici imaju maske, ali preporuča se da se razredi podijele i da onda ili primjenom nekakvih dodatnih prostora ili slično već prema tome što škola može, da se u tom slučaju koliko god moguće osigura ta fizička distanca između đaka. Kad su u pitanju studenti i njihova nastava, ministar ističe da su i do sada uspješno organizirali svoju nastavu, te da će ta odgovornost ostati na njima. Iako do početka nove akademske godine i sve učilišta mogu očekivati smjernice za izvedbu nastave. Postoje upute naravno i za visokoškolske institucije. Znate da akademska godina kreće nešto kasnije nego sada, ova školska, odnosno nastavna godina. Još će se malo doraditi jedna naputak, jedno uputstvo. Generalno gledano, tu su opće epidemiološke mjere, a akademske institucije sukladno autonomiji i znanju, konačno dobar dio sveučilišta u Hrvatskoj ima i medicinske fakultete, pretpostavimo da su to ipak institucije koje mogu same na osnovu osnovnih epidemioloških načela koja, kažem, postoje i organizirati sama svoju nastavu. Kako će izgledati školska godina, uskoro ćemo i sami vidjeti. Nadati je se samo da se cijela situacija s epidemijom neće odraziti na mlade i njihovo obrazovanje, koje je već do sada zbog epidemije dobrim dijelom narušeno. Kada je u pitanju naredna školska godina i njezina organizacija, Zagrepčani su podijeljeni. Neki vjeruju mjerama donesenim od strane stožera, neki ne. No u jednom se slažu, vrijeme je da se učenici vrate u školske klupe. Od 7.9. počinje ponovno školska godina. Kako po vašem mišljenju vidite narednu godinu? S maskicama, bez, kako će biti organizirano? Pa obzirom da djeca nisu toliko ugrožena, mislim da bi mjere trebale biti onako permisivnije. Pa mislim, može s maskicama, zašto ne, ali definitivno da bi trebalo. Ako je pitanje bilo hoće li školska nastava uopće biti u školama, to smatram da da, sad zašto ne nekakve mjere higijene i to, dezinfekcija. Možemo li zamisliti onda narednu školsku godinu, jedan dio online, drugi dio pak u školskim klupama? Mislim, vjerojatno možemo jer smo bili prisiljeni na online nastavu čitavo vrijeme, ali ako može biti čitavo vrijeme u školi, odnosno ako može dijelom biti u školi, ne vidim zašto ne bi čitavo vrijeme vršila se u školi, tako da
Mislim da online nije dobra opcija. Dosta je tu bilo improvizacije, roditelja prenapregnutih i tako, i djece isto. Ja imam dijete jedno na faksu, jedno u osnovnoj školi. Ne znam kako će to biti, da li će se morati nositi maske, ne moraju, a gle, prihvatit ćemo ono samo da počne škola, jer ja mislim da već djeci i svima, i roditeljima i djeci dosta ovoga od kuće, nije isto online i nije isto kada djeca idu u školu. Željna su druženja, odnosno željna su svojih kolega iz razreda i svojih profesora i učitelja i svakako podržavam da se krene u školu, a onda će se vidjeti u biti kako će biti. Svi se moramo očito pridržavati ovoga svega, ali svakako podržavam povratak djece u školu i djeci je mjesto u školi, a ne doma svakako. Teško je biti pametan, ali možda ipak te maske koliko zapravo u biti i ne štite. To je samo više psihički, jer ovo su sve maske zapravo nisu za aerosol, nego je više za prašinu. Ali možda ipak ne bi bilo loše da se nose. Gledajte, problem je taj sa roditeljima, zar ne? Mislim, netko mora raditi, di će djeca, nemaju svi tu mogućnost da imaju možda starije nekakve roditelje, bake, djedove koji će o toj djeci brinuti, tako da to razumijem, taj dio. Ali opet mislim da školstvo bi se dosta moglo obaviti preko interneta, bar za ove starije razrede tipa od 5. do 8. i srednjoškolce. Stiže jesen, a s njom i puno vrućih tema i još više pitanja. Zakon o obnovi Zagreba koji čekamo već 5 mjeseci, koliko je prošlo od potresa, rujanska sjednica Skupštine koja će pokazati kako funkcionira nekada čvrsta nacionalno-zagrebačka koalicija Milana Bandića i HDZ-a, narušena velikom HDZ-ovom pobjedom na parlamentarnim izborima, odnosno još većim porazom Bandića na njima. Pitali smo gradonačelnika o tome, a što je odgovorio, pogledajte u nastavku. HDZ je pobjedio na državnim izborima. Ja sam čestitao premijeru, kao što je Stranka rada i solidarnosti na čelu sa gradonačelnikom pobjedila u gradu Zagrebu. Mi smo suđeni na suradnju i ne može se grad Zagreb voditi bez dobre suradnje i korektne sa vladom, ni vlada bez korektne suradnje sa gradonačelnikom. A sve ostalo ćemo u hodu rješavati. U nastavku vijesti pogledajte naše ostale priloge. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije evidentirane su 373 osobe kojima je potvrđen koronavirus. U odnosu na podatke od jučer, radi se o 3 osobe više. Na području županije trenutno je aktivno 117 slučajeva. Do sada je ukupno izličeno 245 osoba, a 11 ih je preminulo. Na području Policijske uprave Krapinsko-Zagorske tijekom vikenda je provedena akcija pojačanog nadzora vozila i vozača usmjerena na 4 glavne ubojice u prometu – alkohol, brzinu, korištenje mobitela i nekorištenje sigurnosnog pojasa. Ukupno su utvrđene 83 prekršaja. Najveća uočena brzina iznosila je 219 km na sat, dok je najveća izmjerena koncentracija alkohola u organizmu kod vozača iznosila 1,92 promila. Policija je obavila očevid i u 7 prometnih nesreća, 5 s materijalnom štetom te 2 s ozlijeđenim osobama. U Petrinji su u tijeku radovi na izgradnji sportske dvorane vrijedne 45 milijuna kuna. Grad Petrinja ova je sredstva osigurao kroz intervencijski plan kao dio programa integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije malih gradova na ratom pogođenim područjima, što je financirano europskim novcem. Radovi idu planiranim tijekom. Nepreglednim kolonama ispred Zavoda Andrija Štampar uskoro bi trebao doći kraj, jer osim što će se uzorci testirati na Klinici za infektivne bolesti i u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, povećat će se i broj punktova na kojima će građani moći dati uzorke. Već danas pritisak na Štampar bio je manji.
Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana većinom suho uz kraća sunčana razdoblja, vjetar slab do umjeren sjeverni, a najviša dnevna temperatura zraka do 26 Celzijevih stupnjeva, na večeri tijekom noći niža. Bioprognoza će i u nastavku dana biti relativno povoljna. A evo kako će nam vrijeme biti sutra. U noći ujutro mjestimična kiša ili pljusak. Tijekom dana u Zagrebu će uglavnom biti suho i djelomično sunčano. Vjetar povremeno umjeren sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 19, a najviša dnevna između 25 i 27 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti relativno povoljna. I bilo je to sve u našim prvim ovotjednim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Ostanite dalje uz program Zedan televizije, a ostanite i odgovorni kako bi smanjili opasnost širenja koronavirusa. Ugodan ostatak dana. Hvala na pozornosti i doviđenja.